Marta Kljajić-Martić posthumno. Od 2014. godine do svoje prerane smrti bila je zaposlenica, koordinatorica programa i izvršna voditeljica projekata Udruge Vrapčić. Bila je članica povjerenstva za osobe s invaliditetom grada Slavonskog Broda, te članica partnerskog vijeća urbanog područja Slavonski Brod. Njezina životna misija bila je borba za ljudska prava osoba s psihičkim smetnjama, za njihovu punu građansku zastupljenost i borba protiv stigme. Svojim je djelovanjem unaprijedila rad Udruge Vrapčići te izgradila mjesto za okupljanje, osnaživanje i podršku osobama s psihičkim poteškoćama. Javnim djelovanjem progovarala je o temama mentalnog zdravlja te utjecala na javnu svijest svih naših građana o važnosti i potrebi zaštite mentalnog zdravlja. Idejna je začetnica, suosnivačica i prva predsjednica Hrvatskog saveza udruga za mentalno zdravlje u mandatu 2017-2019, te je brojnim susretima, izlaganjima kao i objavama na društvenim mrežama promovirala mentalno zdravlje, gdje je Slavonski Brod prepoznat kao grad koji štiti i njeguje mentalno zdravlje svojih stanovnika. Kako bi zahvalili za iskazano izuzetno zalaganje, organizirano djelovanje i nesebično pružanje potpore i motivacije osobama s poteškoćama mentalnog zdravlja u pomicanju granica i prevladavanju poteškoća, te vrijedan doprinos razvoju javne svijesti o važnosti i potrebi zaštite mentalnog zdravlja građana grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se grb grada Slavonskog Broda.